budite dio rješenja za globalne probleme kao što su emisije CO2, otpad, zagađenje, nestašice vode, dječji rat, nejednakost, korupcija ili diskriminacija. Ovo su samo neki, naravno, ima sad tu možemo govoriti o još nekim globalnim problemima, ali ovo su problemi koji su definirani kao prioritetni problemi za sve nas. Način na koji možemo pristupiti je da prvo eliminiramo svoj negativan utjecaj izbjegavanjem aktivnosti koje štete ljudima i okolišu. Jedino tada možemo smanjiti negativan utjecaj drugih, tako da im pomažemo da oni izbjegnu radnje koje štete ljudima i okolišu. Možemo sami stvoriti pozitivan utjecaj poduzimanjem mjera za poticanje dobrobiti za ljude ili obnovu okoliša i možemo povećati pozitivan utjecaj drugih.